Otvorena manifestacija turistička ponuda Zagrebačke županije. Tribina voda, nužnost našeg opstanka. Gledate vijesti televizije Zaprešić. Na glavnom zagrebačkom trgu otvorena je trodnevna manifestacija turistička ponuda Zagrebačke županije. Posjetitelji mogu razgledati sve od gastronomske ponude pa do tradicionalnih suvenira. Dobra kapljica, fiš paprikaš ili svima poznata licitarska srca samo su dio toga što posjetitelji mogu probati i vidjeti tijekom trajanja ove tradicionalne manifestacije. Ja se nadam da je turistička ponuda županije takva da treba doći, treba vidjeti, treba osjetiti i kad se to jednom dogodi, ja sam siguran da će se gosti ponovo vratiti. Prije svega mislimo da ne treba trošiti kilometre i kilometre puta da bi se obavio godišnji odmor koji je svima nama nužan i potreban. Treba doći u Zagrebačku županiju i vjerujem da sve to što je negdje drugde u drugim zemljama isto možemo dobiti u Zagrebačkoj županiji. Tome u prilog ide i činjenica da Zagrebačka županija bilježi sve veći broj posjetitelja i profilira svoju turističku ponudu. Samo Zaprešić lani je zabilježio dvostruko veći broj noćenja. A među štandovima našao se i onaj turističke zajednice Savsko-Sutlanska dolina i Brigi. Predstavila se gastronomskim delicijama i koordinator je gastro izložbe i radionice. Kuha se sutra srneći gulaš, imamo ekipe koje to kuhaju, imamo komisiju koja te ocjenjuje na čelu sa majstorom kuharom Brankom Ognjenovićem. Vjerujem da na taj način ćemo predstaviti građanima grada Zagreba i onim gostima našu županiju u gastro ponudi, ali isto tako u ponudi naših ljepota da nas posjete, da vide okolicu grada Zagreba koja je prelijepa i koja može pružiti dobru gastronomsku ponudu i finu kapljicu vina. Ako ste manifestaciju Turistička ponuda Zagrebačke županije danas propustili, možete je posjetiti tijekom iduća dva dana. Ususret Svjetskom danu voda i ove godine održana tribina Voda, nužnost našeg opstanka u organizaciji Zavičajno-ekološkog društva Zaprešić. Cilj ove tribine je pokazati kakva je voda koju pijemo i osvijestiti građane o važnosti očuvanja okoliša. Voda je izvor života, pa Zavičajno ekološko društvo tribinu o važnosti očuvanja vode organizira već 15. godinu za redom. U suradnji sa vodoopskrbom i odvodnjom Zaprešić d.o.o. građanima prezentiraju analizu naše vode. Želimo ljudima uvijek dokazati da je naša zaprešićka voda dobra voda. Za piće odlična voda, s tim naša voda je tvrda voda, to ali je jako dobra jer ona se kontrolira svaki dan po nekoliko puta. Mi ujedno i za dane voda za našom komunalnom radnom organizacijom i Zaprešić d.o.o. dobimo relevantne pokazatelje vode, dobimo kemijski sastav vode, s tim da ljudima objasnimo i upozoravamo da smo mi jedini zagađivači koji bi se trebali već jedan put trgnuti i da čuvamo naše vode, naše potoke, naše izvore. Tako i Zaprešićke vodoopskrbe tvrde da je naša voda izvrsna. Do tog zaključka dolazi se tek nakon brojnih analiza i testiranja koja se vrše i do 300 puta godišnje. Naglašavaju da se građani žale na tvrdoću i kamenac u vodi, no to je stvar instalacija i nije povezano sa izvornom vodom. Vodocrpilište u Šibicama vodom opskrbljuje oko 60.000 stanovnika i do sada analizom vode nije bilo loših rezultata. Mogu reći da vodu koju pijemo na području grada Zaprešića i svih okolnih općina kao i dijela Zagorja kojima mi isporučujemo vodu je kvalitete zadovoljavajuće, tako reći jako dobre s obzirom da sva naša ispitivanja koja vršimo godinama preko oko 300 uzoraka godišnje na raznim mjestima i na vodocrpilištu su u skladu sa zakonom i nemamo nikakvih primjedbi ni na monitoring koji nam vrši Zavod za javno zdravstvo. Tako da u ovom našem području možemo biti bez brige da je ta naša voda u jako dobrom stanju. Iz godine u godinu članovi društva pokušavaju podići svijest o važnosti očuvanja okoliša i pitke vode. Mi se trudimo i želimo, pogotovo Zavičajno ekološko društvo kroz sve ove godine želi upozoriti na veliku globalizaciju i da čuvamo naše izvore jer nam je to jedini život. Slijedi dnevno izvješće Policijske postaje Zaprešić.
Vezano za događaj iz proteklih 24 sata, izvojit ćemo dva događaja. Krenut ćemo sa nasilnim ponašanjem u obitelji. Naime, jučerašnjih dana zaprimili smo prijavu od jedne ženske punoljetne osobe koja je podnijela prijavu protiv supruga vezano za verbalno nasilje. Policijski službenici provode istraživanje te slijedi podnošenje optužnog prijedloga na nadležni prekršajni sud u Zaprešiću sukladno odredbama članka 4 Zakona o zaštiti od nasilja u obitelji. U 20.25 jučerašnjih dana u Šibicama bilježimo prometnu nesreću u kojoj je jedna muška punoljetna osoba upravljajući teretnim automobilom udario u prometnu ploču. Policijski službenici proveli su očevid. Tijekom postupanja policijskih službenika utvrđeno da se vozač nalazio pod utjecajem alkohola izmjerene koncentracije 2,11 promila. Iz tih razloga vozač je smješten na otrežnjenje, a slijedi podnošenje adekvatnih pismena suprotno Zakonu o sigurnosti prometa na cestama. Evo, to bi bilo sve što smo izdvojili vezano za događaje iz proteklih 24 sata. Sutra se obilježava Dan Narcisa, humanitarna akcija kojom se već godinama podiže svijest o opasnosti karcinoma dojke. Forum žena SDP-a tradicionalno će prodavati cvijeće, a sredstva su namijenjena ranom otkrivanju raka dojke. Svoj doprinos možete dati ispred Konzuma u centru i u naselju Sjever kraj Dione od 8 sati. Ljubitelji rock'n'rolla sutra mogu uživati u 7. demo festivalu Zaprešić u Totem baru. Sutra u 19 sati možete pogledati novo izdanje naše emisije 7 dana. Gost je slikar i pjesnik Davor Vuković. I s ovime smo došli do kraja današnjih vijesti. Lijep pozdrav do idućeg tjedna i želimo vam ugodan vikend.